Hvala vam lijepo. Izvolite poštovani zastupniče i potpredsjedniče. Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče, uvažene zastupnice i zastupnici. Danas je 10. veljače i u Italiji službeno i u mnogim zemljama svijeta spontanim manifestacijama sjećamo se egzodusa, odnosno masovnog preseljenja ljudi iz Istre, Rijeke, kvarnerskih otoka i nekih dijelova Dalmacije. Sjećanje na egzodus uključuje i memoriju na žrtve fojbi, ljude bačene u kraške jame za vrijeme i nakon Drugog svjetskog rata, jedini kojima hrvatska država nije do danas dala počast pijeteta. Tko su bili ti ljudi? U daleko najvećem broju civili, autohtoni Italijani, najčešće lišeni bilo kojih političkog svjetonazora. Koliko ih je bilo? S brojkama ne želim licitirati. 250, 350. Neka to rade negacionisti s jedne strane i revizionisti s druge strane. Reći ću samo da ih je bilo mnogo, previše. Da je to bila etnička tragedija jednog područja u kojim su se kulture prožimale stoljećima. Sa stanovišta nas koji smo ostali, daleko su bitni razlozi odlaska i sastav Ezula i ostali. Moje osobno mišljenje je da su otišli oni koji nisu smogli snage ostati i ostali oni koji nisu našli snagu svoj stoljetni dom napustiti. I jedni i drugi cijeli su život, svaki dan bili razapeti između sjećanja na što je bilo i mogućnosti koje su propustili. Na koncu, otišli su ljudi koji su nosili sa sobom stolove, ormare, stolce, obične kućne potrepštine. Sve se to može vidjeti razbacano u spremištu broj 18 u Tršanskoj luci. Ostalo je i dalje u hrpama, a to su predmeti koji govore, na primjer, o bijedi 28.000 mojih sugrađana iz Pule, 80% tadašnjeg stanovništva koji su otišli. Iza njih je ostao grad duhova i nas nekoliko tisuća, čiji se broj svaki dan smanjivo. Moja nona, moj nono, stričevi, tetke, bratići, svi su otišli daleko od svog doma. Svakog 10. veljače idemo u Rim, gdje se izmirično kod predsjednika Republike u Senatu ili Donjem domu zajedno sjećamo žrtava te tragedije. Ove godine morao sam propustiti rimsku ceremoniju i zato ovim putem upućujem moje osjećaje bliskosti i solidarnosti. Egzodus je tragedija današnje Istre, koja je doživjela strašan demografski gubitak. Otišli su ljudi koji su postali veliki umjetnici, pisci, pjevači, svjetski kulinarski šefovi, poduzetnici, svjetski športski šampioni i druge već tada poznate ličnosti ili koji će tek tada, tek poslije postati poznati. Ja se međutim sjećam običnih ljudi, siromašnih obitelji koji su do Pulske luke išle noseći ono jedino vrijedno što su posjedovale, po zimi, drhteći od hladnoće. Ideologije su prolazile iznad njihovih glava i njihova se tragedija ne opravdava zločinima koji su prethodno doživjeli oni Hrvati i Slovenci s kojima su Talijani i prije obični Talijani, obični narod, a ne ideologije, imali vrlo intenzivne privatne odnose i s kojima su stoljećima stupali u brakove, sklapali prijateljstva, radili, trgovali. Ratovi, egzodusi, zločini između naroda, ljudskih skupina ili pojedinaca samo su tragedije koje se zbrajaju, a ne međusobno objašnjavaju ili opravdavaju. Ovaj dan sjećanja posvećujem svim Ezulima, ali i onima koji su ostali i koji s njima, sa Ezulima, dijele zajedničku sudbinu. Hvala.